Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme, kad Isus i učenici dođoše u Betsaidu, dovedu mu slijepca, pa ga zamole da ga se dotakne. On uhvati slijepca za ruku, izvede ga iz sela, pljunu mu u oči, stavi na nje ruke i zapita ga: vidiš li što? Slijepac upilji pogled i reče: opažam ljude, vidim nešto kao drveće, hodaju. Tada mu Isus opet stavi ruke na oči i slijepac progleda i ozdravi, te je mogao sve jasno nadaleko vidjeti. Tada ga posla kući i reče mu: ne ulazi u selo. Hvala si Marija, draga braćo i sestre, koje Isus Krist susreće pod smokvom. Evo danas slušamo u Evanđelju kako je Isus odvojio svoje vrijeme i posvetio posebnu pažnju jednom slijepcu kojeg je izveo iz sela, uzeo ga nasamo i ozdravio ga od njegove sljepoće. Možda je Isus htio ovom čovjeku na poseban način tim svojim postupkom, tom svojom gestom, tom svojom pažnjom i ljubavlju posvijestiti koliko je važan, jer se možda nije smatrao važnim. Mnogi ljudi imaju problem što smatraju duboko u sebi da nisu dragocjeni, da nisu važni ni Bogu, ni drugim ljudima, ni sebi. Evo Isus uzima vrijeme za ovog slijepca, uzima ga van sela, nasamo. Ti si mi važan. I važan si mojeg vremena, moje ljubavi, moje pažnje, i evo budi zdrav. Zanimljivo je primijetiti da ga nije ozdravio trenutno, nego postupno, u dva koraka. Možda je Isus htio ojačati postupno kroz tih nekoliko minuta njegovu vjeru, da on povjeruje da ga Isus može ozdraviti i da povjeruje i u svoju vrijednost, u svoju važnost u njegovim očima. Zanimljivo je primijetiti, braći i sestre, tu različitost Božjeg djelovanja. Ponekad Isus ozdravlja trenutačno, ponekad on ozdravlja postupno. Kažu egzorcisti, svećenici koji pomažu ljudima u oslobađanju od opsjednuća demonima, da često puta nije dovoljno da osoba dođe samo jedanput kod njih, nego je potrebno da s vremenom u nekom ritmu dolazi na te molitve oslobađanja, na egzorcizme, i kažu da svaki taj egzorcizam oslabljuje snagu demona koji je opsio tu osobu. A možemo se pitati, pa zašto je potrebno? Zašto ne može Isus preko tog egzorcista, kao što je Isus nekad činio, trenutačno jednom jedinom svojom naredbom osloboditi čovjeka od zloduha? Odgovor se krije u tome da Isus zapravo želi osobu ne samo osloboditi od demona, nego privesti k sebi, privesti pravom i dubokom obraćenju. Jer moglo bi se dogoditi da neko bude oslobođen od opsjednuća, a da se ne obrati. I to onda uopće nije dobra stvar. I zato nekad Isus pušta da se neke stvari rješavaju postupno, a u međuvremenu da ta osoba sudjeluje u procesu svojeg oslobođenja i da sve više se veže uz Krista i da se zapravo duboko obrati. Dakle, Isus ne želi tek ozdraviti čovjeka od neke bolesti, osloboditi od opsjednuća, riješiti neki problem. Isus želi nešto puno dublje učiniti, riješiti glavni problem ljudskog srca, a to je da je srce neobraćeno, odvojeno od Boga. To je temeljni problem. Isus želi taj problem riješiti, evo, privesti nas obraćenju, da se posve njemu obratimo, posve Bogu okrenemo, sve ono što nije dobro da iza sebe pustimo i otklonimo od sebe i od toga se odvratimo. Evo Isus, dakle, ima puno vremena za nas i svoje vrijeme i svoju pažnju nam
posvećuje da bi nas privukao u jedan osobni odnos s Bogom. Evo zato, draga braćo i sestre, i mi moramo svoje vrijeme posvećivati njemu, svoju pažnju posvećivati Kristu, koji nas, evo, sebi doziva i želi uvući u jedan lijepi, osobni, intimni, prijateljski odnos s Bogom. Evo zato, danomice dolazimo k njemu, znajmo da smo neizmjerno važni, dragocjeni u njegovim očima, a onda sa tom sviješću i osnaženi tim susretom dnevnim s Kristom, radosno idimo kroz dan i kroz svoj život. Amen.